jedan ključ, no uzeli ste kopiju. Možete li ga dostaviti, molim vas? Hvala vam. Gdje sam stavila taj ključ? Ako ne nađem ključ, gospodin Herman će me ubiti. Pa gdje sam ga stavila? Ajde, Olga, sjeti se, sjeti. Marija. Što sve ovo radi ovdje? Marijine stvari. Ma izgubila bi glavu da mi nije pričvršćena za tijelo. Ključ mi je visio oko vrata. Ma što nije u redu sa mnom? Tako sam rastresena, jako sam rastresena. Da te pitam, objasni.